broja KUS 25/13 dana 19. veljače doneseno rješenje o odbačaju kaznene prijave podnositelja Domagoja Švegara protiv prvog osumnjičenika Damira Jelića, drugog osumnjičenika Željka Pavšića itd. itd. Protiv navedenog rješenja podnositelj je sukladno članku 28a stavak 1 Zakona o uredu za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta kolegiju ovog ureda pravodobno uložio prigovor. Iz sadržaja prigovora u bitnome proizlazi da podnositelj prijave Domagoj Švegar smatra da nisu, znači tri su, po tri stavke ide prigovor, nisu provedene sve potrebne dokazne radnje, izjave osumnjičenika i osoba od kojih su pribavljene informacije pogrešno su protumačene i Švegar izražava sumnju u objektivnost zamjenika ravnatelja ovog ureda prilikom odlučivanja o predmetnoj kaznenoj prijavi. Na sjednici kolegija, znači kolegi se sastao 27. ožujka, prošli tjedan, izloženo je stanje predmeta, sadržaj rješenja o odbačaju, koje je 19. veljače doneseno u narednom predmetu i svi navodi iz prigovora. Te nakon rasprave osnovanosti pobijanog rješenja u odbačaju utvrđeno da je prigovor podnositelja prijave Domagoja Švegara osnovan. Istraga se dakle ponovo otvara, te će u daljem tijeku postupka provešće se dodatni izvidi kako bi se utvrdile sve činjenice bitne za donošenje odluke u ovom kaznenom predmetu, nakon čega će se donijeti meritorna državna odvjetnička odluka. Eto, to je u dopisu koji je jučer stigao od USKOK-a. Znači, šta je tu bitno? Bitno je ne samo to da se ponovo otvara, već je bitno to da više, da je praktički nemoguće da je nemoguće zaustaviti istragu da sprovede do kraja. Znači da je svaka odluka karlovačkog DORH-a i USKOK-a, pa makar se tu radi o zamjeniku Tomislava Karamarka, odnosno potpredsjedniku, ne znam šta mu je, može se žaliti na to i znači ako USKOK donese tu odluku, predmet će biti ispitan do kraja. Ja izražavam jedno veliko nezadovoljstvo radom. Nemam apsolutno znači povjerenje u rad karlovačkog DORH-a. Pogotovo kada se radi o istragama protiv političara koji se nalaze, znači koji obnašaju visoke funkcije u gradu. Ovdje se ta sumnja pokazala opravdanom i znači ova istraga, odnosno ja čak to ne bi zvao istraga, to više je bio nekakav kao neki igrokaz ono, u kojem je sad površno sprovedene, tek toliko ono reda radi, provedene su neke radnje. Znači, voditelj istrage, to podaci su iz Narodnih novina, ako se malo potraži, može se naći. Voditelj istrage je, dakle, sa jednim od osumnjičenika, znači sa trećim osumnjičenim, neko vrijeme radio na istom radnom mjestu. Znači, obje su bili zamjenici općinskog državnog odvjetnika u Karlovcu i tako dalje, da ne navodim, znači prigovor je bio vrlo temeljit na jedno 5-6 strana, iznesen je niz dokaza, u kojima su pobijeno rješenje na 13 stranica od gospodina Gračića. Evo ja ovdje imam